Draga vateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Neprestano žene u našoj emisiji, to mi je osobita čast i zaista je lijepo što će barem jedna politička grupacija u Republici Hrvatskoj na svojoj listi imati mnogo istaknutih žena. Ali one tamo ne služe samo za ukras, iako su sve lijepe, nego su prije svega pametne i vrijedne, obrazovane, hrabre. I oni su, one su favoriti, one će ući u Hrvatski parlament, za razliku od lista nekih drugih stranaka i grupacija, gdje su uglavnom pozicionirane tako da ne uđu. Izuzetno zadovoljstvo mi je večeras u bujici pozdraviti najaktivniju hrvatsku eurozastupnicu, vrijednu i hrablju, gospođu Ružu Tomašić. Gospođo Tomašić, dobar večer, dobrodošli u bujicu. Dobro večer i hvala lijepa na pozivu. Gospođa Tomašić biti će na listi Domovinskog pokreta, njezina konzervativna stranka koalira na predstojećim parlamentarnim izborima, kao što znate, sa Miroslavom Škorom. Gospođo Tomašić, znamo da ste se dogovorili, gdje ćete ići na izbore? Pa ja ću ići u 10. izbornoj jedinici zato što tamo živim. Idete dakle u 10. U 10. a drugo će sve biti dogovor još. Tako da ne patimo od toga gdje ću biti, koja ću biti na listi. Je li vam drago što Damir Krstičević, general Hrvatske vojske, ne ide na listu Plenkovićevog HDZ-a? Znači, u jednu ruku i nije. Ipak je on je branitelj i on je dao jako puno. Tako da u jednu ruku mi je žao, ali politika je takva. Je li to hendikep za HDZ? Pa ja mislim da je. Je, jer on je prošli puta najviše glasova dobio, preferencijalni, ali čovjek je se zasitio politike, pa bio je branitelj, dao je što je mogao, pustimo ga u zasluženu mirovinu političku. Idemo sad na naš uvodni prilog. Mnogi gledatelji diljem svijeta silno su se uzrujali zbog kontroverznih izjava i neprihvatljivih izjava kojima aktualni lijevi predsjednik Zoran Milanović negira Dan državnosti 30. svibnja. Međutim, ono što će vam sada otkriti prilog bujice je zapravo jedan dogovor između Milanovića i Plenkovića. Dva stara druga sa Zrinjevca fingiraju svađe. Nemojte vjerovati niti kad se svađaju oko pravosuđa, niti oko državnog odvjetništva, niti oko Dana državnosti. Malo pogledajte kako se srdačno pozdravljaju, kako su zapravo iznimno bliski, a skandal o kojem nijedna televizija nije izvijestila govori o tome kako su zapravo spremni jedni drugima činiti usluge. Tako je, na primjer, Andrej Plenković ostvario prijetnju iz Okučana i predstavnike naših ratnih veterana nije zvao čak niti na postrojavanje u Kranjčevićevu. Pogledajte. Fingirana svađa dvojice zrinjevačkih drugova, Zorana i Andreja, kulminirala je međusobnim nazovi optuživanjem oko utjecaja na pravosuđe. Neka istraže oni koji su za to nadležni. Neka istraže koji su nadležni. 2-3 tjedna nakon što si, na, da ne kažem kako, progurao kandidata za šefa DORH-a, kandidatkinju, potpuno nepotrebno, krivo, dakle, kak bi se reklo, loša poruka, reći ta istraga koja je pokrenuta zbog sumnje na nezakonitosti oko nekakve tribine u Rijeci, jel tako? Ne. Treba krenuti u tom pravcu i da treba mjeriti sve istim maršinom. To je poziv na linč. Što je tu opasno? On je rekao da je opasno, što je treba poziv na linč? To je, on ima neke jako zanimljive logičke konstrukcije. Bilo bi mu bolje da poštuje Dan državnosti Republike Hrvatske kao predsjednik Republike, nego da izmišlja konstrukcije koje ne stoje. U prethodnoj epizodi dvojica starih drugova tobože su se svađala zbog Milanovićevog upornog negiranja 30. svibnja, kada je lijevi predsjednik Republike na Dan državnosti bezobrazno uvrijedio cijelu naciju. Ja mislim da si Hrvati međusobno ne čestitaju Dan državnosti, niti bilo koji drugi blagdan. Tu je današnji datum jedan od tih, ajmo reći, spomenika, ali nikako ne najvažniji i nikako nije povezan sa hrvatskom državnošću. Nakon Milanovićeve izjave uslijedile su reakcije Njonjoa, Anusića, Plenkovića i Šeksa, koji bi nas trebali uvjeriti da su upravo oni čuvari nacionalnih interesa i beskompromisni domoljubi, dok je pomahnitali prezidente sve suprotno od toga.
Ipak, prava je istina kako su svi oni isti. I zato mi je žao da na taj način govori o datumu, ključnom datumu za suvremenu hrvatsku povijest. Vjerujem da će kroz svoj mandat promijeniti stajalište. Najveće razotkrivanje zajedničkog političkog djelovanja dvaju zrinjevačkih đaka bili su Okučani. Ali ovo je namjerno napravljeno i organizirano. Hvala. Nakon što je Milanović pobjegao iz zapadne Slavonije s proslave 25. obljetnice pobjedničkog Bljeska, Plenković je izjavio kako bi spriječio naše ratnike da dođu u HOS-ovim majicama, samo da je znao za provokaciju. Provokacijom u Okučanima. Da sam to znao, to bih spriječio. Aktualni šef vlade i HDZ-a svoju je prijetnju i ostvario, svega dva dana prije Dana državnosti, kada je na Dan oružanih snaga i Hrvatske kopnene vojske prvi put, otkad se obilježava taj dan, zabranio sudjelovanje u službenom protokolu predstavnicima veteranskih udruga. To nije nam jasno iz kojih razloga hrvatski branitelji, zbog kojih je trebalo biti organizirano ovo obilježavanje, koji su bili postrojeni prije 29 godina u Kjančevićevoj, zašto oni nisu pozvani na ovo obilježavanje. A je ono što je za nas porazno, a to je da institucije hrvatske države zaboravljaju hrvatske branitelje. Ovdje prije svega mislim na Ministarstvo obrane, jer smatram da su oni odgovorni za ovaj dio gdje hrvatski branitelji nisu pozvani. Nakon što je Plenković onemogućio hrvatske ratne veterane da u Kranjčevićevu dođu u majicama HOS-a, te je tako spasio Zorana Milanovića od još jednog bijega, lijevi predsjednik je na vojnom učilištu na specifičan način zahvalio svom drugu iz diplomacije i pokrenuo još jednu lavinu tobožnjih svađa, koje bi trebala obmanuti javnost i dokazati kako su HDZ i SDP politički neprijatelji. Vidjet ćemo se vjerojatno za 2-3 dana na polaganju vijenaca na 35. koji, nećete mi zamjeriti, ne mogu zvati Danom hrvatske državnosti, jer on to nije. Dan hrvatske državnosti je bio u 9. stoljeću. To je jedan praznik koji se sad političkim turbulencijama pomiče, tako da na kraju ljudi zaista neće znati koji je praznik. Ovaj datum, ovaj novi stari datum, nije zajednički nazivnik. S njim previše ljudi ima dilemu. To je datum na koji je konstituirano jedno predstavničko tijelo u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, tri vijeća udruženog grada, općina i društveno-političko vijeće, u kojem je jedna stranka, nije bitno koja, ali jedna stranka ostvarila većinu, a za nju je glasala manjina građana. To nije zajednički datum. Ne mogu to govoriti prebivnicima, to vam je jasno. Zašto Plenković štiti Milanovića? To trebate njega pitati. Gospođo Tomašić, kada bih sad ja vas pitao zašto Plenković štiti Milanovića, nadam se da mi nećete odgovoriti isto kao i Đuro Glogoški, iako je dobro rekao jer je praktički potvrdio da ga štiti. Gledajte, oni su prijatelji iz diplomacije. Ja mislim da Milanoviću je puno draže da Plenković bude predsjednik vlade nego Bernardić, tako da ja mislim da oni jedan drugom čuvaju leđa. Zapravo, znači, smatrate da je Milanoviću puno draže da Plenković bude predsjednik? Ja mislim da je Milanoviću puno draže da Plenković bude, a on, to su dva prijatelja, oni se podržavaju iza kulisa, ovako, samo ovo je predstava za narod. Iako nekad vidim da Milanović izlazi iz toga protokola, jednostavno nije dorastao mjestu na kojem je sada. Vidjeli smo čak u prilogu kako se uopće nije htio prekrižiti na Mirogoju. Što kažete o tome? Ko Milanović? Da, vidjeli smo. A znamo da je ateist. Zašto bi očekivalo od njega da se prekriži? Da, pravu ste. Mislim. A recite mi, kako doživljavate ove njegove napade na Dan državnosti, 30. svibnja? Naime, vi ste bili bliski s predsjednikom Tuđmanom i sjećate se tih slavija. Sabor je najveće državno tijelo. Najveće državno tijelo je Sabor. Sabor je donio odluku. Da li se to nekome sviđalo ili ne? A on kao predsjednik Republike Hrvatske treba poštivati što Sabor donese. Osim ako se on ne postavlja iznad Sabora. Ja sam već jednom rekla, on se ponaša kao jedno razmaženo derište. I svi oni koji su mu dali glas, evo sad imaju to što imaju. On je bio predsjednik vlade, to sam cijelo vrijeme govorila, bio je predsjednik vlade, znamo kako se ponašao, šta smo očekivali, nešto bolje od njega. Možete li mi prokomentirati ove svađe oko pravosuđa? Naime, Milanović sad Plenkovićevu najavu, zapravo izjavu o tome da treba i u Rijeci malo pročačkati ove koji krše zakon, smatra opasnim presedanom. S druge strane, sjećam se scene kada je Zoran Milanović u slučaju Zauha
i onih ukradenih dnevnica i falsificiranih putnih naloga, bio pozvan na razgovor u Državno odvjetništvo. Na zadnja vrata je ušao i izašao. Dajte, dakle, tada je on utjecao na pravosuđe. Ja ne branim Plenkovića. U normalnoj, ali... pravnoj državi svi trebaju biti isti. Svi trebaju isto odgovarati za iste, da li je to korupcija, da li je ne znam što, prometni prekršaj, bilo što. Dakle, svi moraju isto odgovarati u normalnoj državi, u pravnoj državi. A ovdje još uvijek se štite osobe, ovisi tko im je, ili tko su oni, ili tko im je svetac zaštitnika. Osim toga, kao da je Milanović zaboravio što je u njegovom premijerskom mandatu radio tadašnji ozloglašeni ministar Ostoje Ranković. Zatukli su recimo hrvatskog mučenika i branitelja Darka Pajčića. Vinkovački sud je kasnije to i potvrdio da je to bilo ubojstvo. Nitko za to nije odgovarao, a on sada govori o miješanju ili ne miješanju rada. Ali mi se sada čudimo tome. A što se imamo čuditi kad znamo tko je? Čovjek je bio 4 godine predsjednik vlade. Što je napravio? Što je radio? Što su njegovi ljudi radili? Zašto se sada čudimo što se ponaša isto kao prije sada kad je predsjednik države? Sad mu je još bolje, manje odgovornosti, plaća ide, putuje okolo. Šta mu fali? A one budale koji su mu dali glas, što ću im ja? To je njihov problem. Gospođo Tomašić, a kada Šeks ulazi u polemiku sa Milanovićem, onda kaže da treba pokrenuti postupak opoziva. S druge pak strane, čuli smo Plenkovića, to druge televizije isto nisu pustile, iako su imale u materijalima, da zapravo on vjeruje da će se do kraja mandata njegovo ponašanje i mišljenje, misli na Milanovića, promijeniti. Dakle, imamo izjavu Šeksa koji zagovara opoziv, a s druge strane Milanovića koji ipak ima gaji neku nadu u promjenu kod Milanovića. Milanović ima koliko godina, on ima šta, u ovo doba će se promijenjati? U ovo doba njegova života, dajte, molim vas, cijeli život živi lagano, zašto bi sad što mijenio? Kako gledate na tu fingiranu svađu? Sjećamo se Šeksa. Identificirati, locirati, transferirati, uhititi. I sad on glumi domoljuba zajedno sa Anus Ićem i Njonjom. Naš narod ima izgleda kratko pamćenje, jer koliko god prozivamo političare da trebaju biti odgovorni, tako i narod treba biti odgovoran. Dakle, oni koji su radili protiv interesa Republike Hrvatske, narod im ne bi trebao dati glas sve ove godine, ali narod uporno bira jedne te iste, a očekuje drugačiji rezultat. Ne ide. Je li vas iznenadilo ovo slaganje, zapravo ova protuusluga koju je Plenković napravio Milanoviću, a nitko o tome, opet ponavljam, osim nas, nije izvijestio javnost. Naime, mene su zvali veterani, ljudi koji su, mnogi od njih i bili postrojeni 1991. godine u Kranjčevićevo, i sad Plenković zaprijeti nakon Okučana da je to znao, da to ne bi dopustio, takvu provokaciju kako on kaže, i onda zabrani našim veteranima da dođu na proslavu kako bi činio uslugu Milanoviću, jer se Milanović bojao da će opet doći u majicama HOS-a. Znate što, prvo, kad su HOS-ovci krenuli u rat sa oznakama HOS-a, mogao je i Milanović, i Plenković, i Jandroković, svi oni mogli su reći ne, to su ustaška znakovlja, mi se ne slažemo, idite doma, mi idemo u rat. Ali su lijepo sjedili tamo gdje su sjedili, sad kad su ovi izvojavali pobjedu, e sad njih treba mijenjati, sad su oni ustaše, ne znam što su sve. Ali nemojte zaboraviti da su, kad su HOS-ovci prešli u regularnu hrvatsku vojsku, njima je dopušteno još uvijek da na rukavu nose amblem HOS-a. Dakle, ako je to Tuđmanu nije smetalo, zašto bi ovoj gospodi sada smetalo koje Hrvatska nije koštala ama baš ništa, nego su samo imali koristi od te Hrvatske? Zašto njima toliko smeta HOS? Ne smeta njima toliko HOS, osobno njima, koliko smeta Pupovcu i koliko smeta Vučiću. Dakle, Vučić traži preko Pupovca da se to mijenja. Naši slušaju Pupovca i to je to. Zapravo ih je razotkrio taj isti Pupovac. Naime, imamo dvije njegove zanimljive izjave koje razotkrivaju ovaj igrokas o kojem smo gledali u uvodnom prilogu. Imamo Milorada Pupovca koji praktički već sastavlja buduću hrvatsku vladu i govori da može Plenković, ali ne možete vi, ne može Škoro, ne može Hasanbegović. S druge strane, iskazuje zadovoljstvo opcijom kada je predsjednik države bio Mesić, vlade Sanader, a sabora on. I sabora Šeks, i to Pupovac uspoređuje s ovom sad situacijom kad je predsjednik Milanović, predsjednik sabora Njonjo, a predsjednik vlade Plenković. U pravnoj državi, u samosvjesnoj državi,
gdje se vodio rat prije 30 ili malo manje godina, jer završili smo prije 20 i koliko, 5 godina, tako se što ne bi moglo dogoditi nikada. Je li mi vi možete zamisliti da netko od Hrvata u Novom Sadu diže balvan, revoluciju, ne znam, ubija, siluje i onda nakon toga kao da se ništa nije dogodilo ide u srpski parlament? Ma mislim, glupo je od naših političara što rade, a još je, da ne kažem, neću biti zločest, ali glup je od naroda što takve podržava. Znači, zna se što se dogodilo, zna se tko treba odgovarati. Nitko nije odgovarao. Meni je glupo kad mi idemo na polagati vijence u različita mjesta što se, gdje se nešto dogodilo, pa kažu stradalo 80 ljudi, stradalo 70, ne znam, od toga 20 djece. A tko je stradao? Od koga? Kada? Da li je netko odgovarao? Ništa od toga. Dođemo, položimo vijence, iskažemo pijetet, idemo dalje. To je beskrajno licemjerno. Znamo što je bilo, ali nitko nije odgovarao. Kako u tom kontekstu gledate na pristupanje cijelom ovom pokretu, doduše kao nezavisnog, slobodnog čovjeka, gradonačelnika Vukovara Ivana Penave? Vi ste dobro upućeni u situaciju u Vukovaru, tamo ste izuzetno popularni, predsjednik vaše stranke je isto tako dogradonačelnik. Oni su van parlamentarni u gradu heroja, HDZ. Neki ljudi zamjeraju Penavi, ali nemojte zaboraviti da Penava tamo živi. Penava sreće svaki dan sve one silovane žene, one žene koje su izgubile sinove ili suprug, muževe ili očeve i ne znaju gdje su. On svaki dan te ljude sreće. I svaki dan traži od Zagreba da nešto napravi. Svaki dan Zagreb obećaje, a evo koliko je već godina ništa nije napravljeno. Pa naravno da će čovjeku pući film jednom. I ne znam zašto ga ljudi prozivaju. Pa prozivaju ga ovi koji ne vole Hrvatsku. A neka sad na izborima onda ljudi pokažu da vole Hrvatsku, pa neka zaokruže Penavu i Pavličeka u petoj izbornoj jedinici. Evo, tim će pokazati. I danas jedna dobra vijest. Nećemo samo širiti crnilo. Ima i lijepih vijesti u našoj domovini. Ja bih zamolio režiju. Tu vijest je prvi objavio portal Narod.hr, pa bih eto zamolio da to i vidimo. Danas je Visoki prekršajni sud dvotrećinskom većinom sudaca koji su bili eto, na tom vijeću potvrdio da Thompsonovo pjevanje Čavoglava nije prekršaj. Sporan je nekima bio početak koji počinje sa Za dom spremni. Dakle, riječ je o toj popularnoj budnici iz Domovinskog rata. I pazite sad ovo, ipak 15 je bilo protiv zabrane, 4 za zabranu, 1 suzdržan. Čini mi se velika i uvjerljiva pobjeda za HOS, za hrvatske domoljube, diljem svijeta. Razmišljaju ljudi svojom glavom. Thompson to nije iz nekakve obijesti pjevao. On je tu pjesmu ispjevao kao jedan da podiže moral braniteljima. Opet ponavljam, oni koji to nisu volili tada, što se nisu stavili na raspolaganje, ovima rekli da idu doma, mogli su to napraviti, jel tako? Ali to je ispjevano tada i zašto? To je dio naše povijesti. Zašto bi to se branilo? Osim toga, kada se Thompsonu zabranjuje da pjeva u, ne znam, u Mariboru, u Sloveniji, sad u Švicarskoj... Sad više ne, Janša to... Bilo, tamo Janša bilo gdje, ne znam, u Švicarskoj, naša vlada je trebala ustati protiv toga. Jer braneć Thompsona brane sebe. Jer kad oni kažu da je on ustaša, da je on nacionalist, znači kad vlada treba dokazati da to nije istina, s tim brane sebe, jer ovako kao u Hrvatskoj žive samo ustaše i nacisti. Mislim, malo glupo. Na telefonskoj liniji u Zadru pozdravljamo gospođu Karolinu Vidović-Krišto. Gospođo Krišto, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima i dragoj Ruži. Kako ste vi doživjeli današnju vijest sa Visokog prekršajnog suda prema kojoj više ne mogu progoniti ni Thompsona ni sve te mlade ljude koji kliču Za dom spremni kada pjevaju njegovu popularnu budnicu Bojna Čavoglave? Ja bih rekla da je to puno više poraz onih koji mrze Hrvatsku nego što je to naša pobjeda. Naravno da jest pobjeda u smislu da smo još jedan put se obranili od takvih nekakvih napada. Međutim, ovaj put je stvarno, mi smo uspjeli sačuvati tu pobjedu koju smo dobili i koju smo pobjedili 90. godina u Domovinskom ratu. Ovdje je važno istaknuti sljedeće. Slušam stalno o tome kako je to HOS-ov znak
i Thompsonova pjesma Čavoglave. Za Marka Perkovića Thompsona mogu samo naglasiti. Bogu hvala što postoji. Odgaja naraštaje. On je našoj djeci toliko toga iz hrvatske povijesti prenio kroz svoje pjesme. Toliko im je vjeru učvrstio u dragoga Boga. Toliko im je probudio nacionalnu svijest. Bogu hvala da takvi ljudi postoje koji toliko dobra šire kroz svoje pjesme, kroz kulturu i na taj način utječu da se dobro događa u našoj domovini. Međutim, Za dom spremni nije bio samo pozdrav HOS-a, niti je to bio samo pozdrav, odnosno početak kao poklič u Thompsonovoj pjesmi. To je bio pozdrav mnogih postrojbi Hrvatske vojske. To je važno naglasiti. I HOS je na kraju od samog predsjednika, vrhovnog zapovjednika Hrvatske vojske, Franje Tuđmana, uvršten u Hrvatsku vojsku. Dakle, to su sve postrojbe Hrvatske vojske. Zenge, znači Zbor narodne garde, imao je puno svojih tih postrojbi koje su imale, i to je dan danas se može povijesno istražiti, imali su svoje himne gdje se pjevalo Za dom spremni. Prva postrojavanja, ja sam razgovarala sa dragovoljcima Domovinskog rata, mojim prijateljima i braćom, kako volim reći, oni su postrojavali na početku sa tim pokličem mlade vojnike, jer nisu drugog pozdrava imali, nisu se ništa drugog sjetili. To je bilo spontano. Ovo što kaže gospođa Ruža, oni su spontano na taj način išli braniti svoju domovinu. Nikakvog zla u tome nije bilo, svjedoče mi i dan danas i ja im vjerujem. Dakle, poklič Za dom spremni nikada nije smio biti na ovaj način, na bilo koji način dovedeno u pitanje, a kamoli da se ovakve rasprave vode kroz sudstvo. To su farse, to nisu rasprave, to nisu suđenja, to su za mene sudske farse. I opet se vraćamo na pravosuđe koje apsolutno ponovno potvrđuje kako je potrebna lustracija. Mi smo prošli put kada ste me tako lijepo ugostili u svojoj emisiji govorili o referendumima. Opet ću podsjetiti, referendum o ćirilici se mora održati, jer i tada je Ustavni sud pokazao kakvo je to obrazloženje bilo. Pa to je ruganje vlastitome narodu. Dakle, i ovdje ova farsa da je Visoki prekršajni sud u takvom sazivu zasjedao oko čega? Oko jedne povijesne činjenice oslobodilačkog, obrambenog, pobjedničkog Domovinskog rata. I jednu stvar bih htjela naglasiti, ako mi dopustite samo još jednu stvar. U veljači ove godine je Visoki prekršajni sud, ako se sjećate, trebao donijeti odluku ovu bizarnu priču koju su oni uopće poveli. I tada se nakon 30 godina traženja našeg heroja, posmrtnih ostataka, našeg Žarka Manjka sa Crvenkape, 30 godina ga nismo mogli naći. I baš tada, kada je trebala biti ta presuda Visokog prekršajnog suda, pronađeni su posmrtni ostaci naših heroja. Mogu vas, gospođo Vidović Krišto, sad ću vas, nije nepristojno, namjerno prekinuti. Vi ćete zajedno s nama vidjeti jednu snimku, pa ćete nastaviti ovdje gdje ste stali, jer vidim kod vas, iako ste sad u politici, taj novinarski instinkt, kao da ste pogodili da imamo jedan prilog i jednu izjavu. Naime, naš kolega sa Z1 televizije, Igor Petrović, išao je danas na Visoki prekršajni sud i tamo ispred je susreo mladog građanskog aktivista Petra Kumerlea, koji jednostavno kaže HOS je naš ponos, a pokazao je upravo tu sliku o kojoj vi govorite, pa ćemo to sad zajedno sa svim gledateljima i našom gošćom pogledati, pa ćete nastaviti tamo gdje ste stali. Ispričavam se što sam vas kao damu prekinuo. Pogledajmo. Dobre, može. A što to držiš u ruci, ako ne možemo snimati i pokazati, o čemu je riječ, kako slika? Ovo je slika posthumnih ostataka Žarka Manjka sa Crvenkape, dragovoljca Domovinskog obrambenskog rata, koji je pod ovim amblemom dao život za Hrvatsku državu i hrvatske institucije. Dobro, i ti se sad nalaziš ispred jedne institucije, a ta institucija se zove kako i zbog čega si tu? Ova institucija se zove Visoki prekršajni sud u Zagrebu i ja sam ovdje kako bih poslao poruku i stao u obranu vrijednosti istih onih vrijednosti za koje je stao i pokojni hrvatski vitez Žarko Manjka s Crvenkama. Gospođo Vidović Krišto, zaista je lijepo vidjeti da se mlade ljude ne može zavarati. Evo, sad nastavite tamo gdje ste stali. Dakle, on je tada u veljači, ekshumirani su posmrtni ostaci našega heroja. I ja sam tada osjećala kao da je u Hrvatskoj nekako vrijeme stalo. U zraku je bila ta priča sa tim Visokim prekršajnim sudem, sa tim navlačenjem oko toga što je beskrajno sramotno da se uopće dogodilo.
I krenula je ta, ja ću nazvat se da duhovna negativna energija prema tome da će se sad oni eto obračunati, ne znam s čim, zašto, ne ulazim u te stvari. Ali onda se pojavi opet heroj. Dakle, u veljači, baš u to vrijeme se dogodi da je se pojavio opet naš Crvenkapa, pripadnik Hrvatske pobjedničke vojske, koji na svojoj odori i dalje ima znak za dom spremni, koji svjedoči o tome da je to znak dobra u tom kontekstu. Dakle, to je pobjednički obrambeni domovinski rat i oni su tada morali stati. Oni su vidjeli tu sliku. Vi se sjećate o domovinskom ratu kada je bio veliki plakat Benetton marke, nije ovo sad nikakva prikrivena, nikakva reklama, nego ja se sjećam u Njemačkoj sam tada živjela, stavili su vojnu odoru ubijenog dragovoljca domovinskog rata. To je bio jedan od plakata Benettona. To izaziva emociju. Ovdje su se sada morali i ti suci suočiti sa tom činjenicom. Kome oni i za što sude? Gospođo Vidović Krišto. Manjka su Crvenkapi, Jean-Michelu Nicolieu, bilo kojem dragovoljcu domovinskog rata i pripadniku legitimne pobjedničke hrvatske vojske. Evo, opet ću reći Bogu hvala. Zadnje pitanje za vas. Vi idete u 9. izbornoj jedinici na izbore. Da. Na listi Domovinskog pokreta Miroslava Škore. Da. Javili su mi iz režije neposredno prije početka emisije. Mi smo već bili u studiju. Jedina politička opcija koja je javno pozdravila ovu odluku prekršajnog suda i dakle tu svojevrsnu dekriminalizaciju pozdrava koji su neki pokušali kriminalizirati je Domovinski pokret. Miroslav Škoro oglasio se putem društvenih mreža. Kako to komentirate? On je podržao ovu odluku prekršajnog suda. Hoće li drugi biti legalisti? Ja se neću voditi time što će drugi raditi. Mi trebamo ići naprijed i doktor Miroslav Škore učinio ispravnu stvar. I treba jednostavno govoriti istinu i nemamo se čega bojati. Evo, to bih samo rekla. Hvala vam lijepa na javljanju. Hvala vama, svako dobro. Poštovanje. Gospođo Tomašić, vi ste neka ženska garda oko Škore. Šta je to? Samo žene i to pametne, bistre, hrabre. Pa znači ovdje kako se slažu liste. Da. Što kažete na ovo da je to i naravno očekivano i on podržao pa u odluku? Pa naravno da je to, mislim, svi domoljubi bi trebali to podržati jer konačno se sa ovim dekriminalizira domovinski rat. Jer da su kriminalizirali ovo, pa bi išlo to još dalje. Pa nakon nekog vremena ne bi nitko smio reći da je bio branitelj. Jasno. Ovo je prestrašno što se događa. Mi znamo što se dogodilo, bili smo tu i sad se pravimo, najrađe bi zaboravili. I onda kad nam Srbija nešto imputira, mi šutimo. Umjesto da im vratimo činjenicama, mi šutimo, pravimo se ono, kako kažu, ne talasaj. Sad već kad ste spomenuli Srbiju, dragi gledatelji, ja sam vam obećao ekskluzivu. Zajedno sa Hrvatskim tjednikom odradili smo jednu istraživačku novinarsku operaciju i došli do strahovitog otkrića o kojem ćete opširno moći pročitati u sutrašnjem broju Hrvatskog tjednika. Ja imam ovdje ekskluzivne dokumente koje ćemo sada vidjeti i na ekranu. Naime, vjerovali ili ne, uspjeli smo dokazati da aktualna vlast Andreja Plenkovića štiti Srbiju pri ulasku u Europsku uniju. Ovo su ekskluzivni dokumenti. Zapravo riječ je o svojevrsnoj Vučićevoj opstrukciji. Haški sud je u veljači odbio žalbu Srbije i potvrdio odluku da se dvoje Šešeljevaca i zastupnika u srbijanskom parlamentu, Vjera Radeta i Petar Jojić, moraju izručiti Hagu gdje će im se suditi za nepoštivanje suda jer su zastrašivali, prijetili i nudili mito svjedocima u predmetu protiv Šešelja. Za to vrijeme hrvatski predsjednik vlade s ponosom ističe kako je Hrvatska na stol Europskoj komisiji stavila europski put Srbije. Ne spominje nikakve obveze Srbije prema Hrvatskoj, a kamoli pitanje ratne odštete, a u ovim dokumentima vidite kako zapravo hrvatska vlada uopće ne reagira. Pazite, ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman u strahu od Plenkovića nakon 8 dana odbio je odgovoriti na pitanja hrvatskog tjednika, a iz ovoga jasno proizlazi da Plenković podupire Vučićevu opstrukciju. Također, redakcija Bujice je u posjedu mailova gdje se vidi da Vučić iskazuje ozbiljnu
zabrinutost zbog mogućnosti dolaska Miroslava Škore na vlast i ovdje su dakle dokumenti, mi ih imamo, oni potvrđuju da je vlada u Zagrebu znala da je u veljači ove godine Hag od Srbije zatražio da oni koji su trebali završiti u Hagu, zapravo oni nisu završili, a vlada nije učinila ništa. Oni ih puštaju, a imamo ovdje argumente koji mogu zaustaviti pristup Srbije Europskoj uniji. Zašto Plenkovićeva vlada to radi, gospođo Tomašić? Ovo je do sada, ovo nije objavio ni jedan medij, od drugog mjeseca za ovo se znalo. Mi smo, nažalost, to dobili tek prije 5 dana i odmah objavljujemo. Plenković sluša Brisel. Brisel kaže da žele Srbiju u Europskoj uniji kao da je otrgnu od Rusije. A to što puno toga Srbija ne ispunjava, oni isto gledaju kroz prste Srbiji. Ali zato mi trebamo biti u Europskom parlamentu da svaki puta kad je rasprava o Srbiji, da dižemo glas, da govorimo što je bilo, što se događa, što se ne događa. Ne možemo mi, kao neki naši zastupnici, tamo reći da dobro bi bilo da sve zemlje bivše države, da sve uđu u Europsku uniju, mi smo jedna zajednica, bit će lakše, susjedi smo, nema problema, ali ne moraju proći kroz sve ono što smo mi prolazili. Što ćete vi sada učiniti? Vi ste vrlo aktivni gore. Hoćete li vi postaviti pitanje Europskoj komisiji ili kome već treba? Ja sam postavila nekoliko pitanja na tome i oni su meni odgovorili. O tome? Da, da. Šta su vam odgovorili? Da, oni su meni odgovorili da Hrvatska ima pravo tražiti i od Srbije da Srbija njih izruči. To je već neko... Zašto to Hrvatska nije učinila? Pa da ne naruši dobre odnose sa Vučićem, valjda. Ne znam. Ne znam zašto. Osim toga, mi predsjedamo Europskom... Ne znam. Mi smo predsjedavajući Europe. Da. Sad smo skoro gotovi. A valjda imaju prečeg posla. Ne znam. Što je u tome? Koliko vi sebe poštujete, toliko će vas poštivati drugi. Sa ovim činom, sa ovim nečinjenjem ništa, praveći se da se ništa strašno nije događalo, blatimo sami sebe i onda svi ovi u Europskoj uniji vide kako smo zapravo mlaki, kako se ne borimo sami za sebe. Jer kad govorimo o domovinskom ratu, tamo se uvijek govori nekako... Ono, a dobro, bio je rat, pa dobro, idemo dalje, moramo svi živjeti skupa, moramo se... Mada ne bi. Problem je u tome. Znači, treba prozvati Srbiju svaki puta i prozivati što je napravila. Da obrnemo okolo, da okrenemo, da smo mi to napravili, što bi onda bilo? Da. Znate što je također zanimljivo? U mailovima koje smo dobili, iz njih se vidi da je ove dokumente dobila i... tajnica Vijeća Europe Marija Pejčinović-Burić, koja je kao lobist radila prije toga za Srbiju, pa bila ministrica ovdje. Za čiji interes ona radi? Ona je ovo dobila. Znači, ovo je protivno njenoj sadašnjoj funkciji, bivšoj funkciji, jedno nije protivno njezinoj pretposljednjoj funkciji. To vam je znači dokaz da bilo koga šaljete da radi za Hrvatsku vani, da li u Vijeću Europe, u Europskom vijeću, da li u Europskoj komisiji, bilo gdje, u veleposlanstva, da to moraju biti ljudi koji su domoljubi, koji vole svoju domovinu. Jer ako oni vole, doista vole svoju domovinu, oni će sve napraviti da se o tim problemima koje imamo, da se čuje. Ali mi većinom šaljemo puno puta islužene kadrove koji su bili u onoj bivšoj državi i koji zapravo njeguju, ajmo reći, njihove stare tradicije i druže se sa onima koji su iz Srbije i Crne Gore i Makedonije koji su bili skupa prije. Znači, nema tu nekakvog domoljublja. Tu je bila, sjećam se, bila je jedna gospođa koja je bila u Danskoj. To je bilo, dok sam ja bila još u Saboru, 2003. 2007. Hrvatska je nešto slavila, ne mogu se sjetiti točno. Mi smo bili tamo i ja sam razgovarala sa kanadskim veleposlanikom i sa američkim veleposlanikom. Onako, razgovarali smo, rekla sam da imam kanadsko državljanstvo. I oni, što god ja kažem, da, znamo, ma mi to znamo, to ste trebali ovako. Ja sam se začudila, ja kažem, svaka čast. Kažu oni, nije to do nas, to je zaslužna vaša veleposlanica. Jer što god se u Hrvatskoj dogodi, ona nama kaže, sve što se dogodilo, uputi nas, što je, kako je, na koji način. I kaže, zato smo obavješteni o svemu.
Znači, malo je takvih veleposlanika koji tako rade. Malo je oni koji su otišli van isključivo radi Hrvatske i da, koji se bore za Hrvatsku. Većinom se ili bore za svoju karijeru ili za svoj džep. A to, se, to bi se moglo kad bi, kad bi predsjednik države i predsjednik parlamenta bi se mogli dogovoriti koga će slati. I onda ove stare kadrove poslati u mirovinu jer su i ovako prestari za tu službu, a poslati mlade ljude koji su samosvjesni i koji su domoljubi, koji vole svoju zemlju. Prvo, vlast treba promijeniti. Ali da vidimo, sad ćemo opet podsjetiti, s obzirom da drugdje nigdje ne možete ovo vidjeti. Sad pogledajte dva druga iz Europske pučke obitelji, kako oni mrze Škoru. Malo nešto nije u redu s režijom. Pogledajmo prilog 3. Ja sam spreman sjesti za stol sa onim partnerima koji će omogućiti Hrvatskoj demokratskoj zajednici da vuče Hrvatsku naprijed. Gospodin Škoro to nije. Škoro je rekao da ja stalno pričam o budućnosti zato što imam problema da se setim prošlosti. Ali da će uvijek u budućnosti njegovo pitanje da me čeka u mojoj prošlosti. Gospođo Tomašić, u tim mailovima koje imamo otvoreno se iskazuje kao razlog, jedan od razloga zašto se sve ovo zataškava, zašto se štite oni koji su opstruirali Hašku pravdu, strah od dolaska Škore koji traži isplatu ratne odštete, odštete našim logorašima, povratak hrvatskog kulturnog blaga i zapravo cijeli niz drugih stvari koje ako Srbija nije u stanju ispuniti, bye bye, ne možete u Europsku uniju. Da je vlada to odradila do sada, ne bi bilo ni potrebe za Miroslav Škoru, ni domovinskim pokretom. Je li tako? Da su oni radili svoj posao i sve odradili što su trebali, što ispunili sva i predizborna obećanja i ispunili sve ono što narod zahtjeva od Srbije, ne bi bilo potrebe niti za kim. Dobili bi ponovo glas. Znači, ne možete vi tupiti svake 4 godine nešto, a onda to ne ostvariti, a narod to, narod to nagradi. Ovaj puta narod to više neće nagraditi, jer narod je isto rekao da im je dosta. Mnogi se vole, ovi medijski zobničari, služiti raznim doskočicama. Ovi plaćenici nekih realnih i nerealnih grupa, korumpirani po principu Fimi medije. Pa me sad zanima, što vi mislite, eto ja imam jednu doskočicu, jedan ugledni profesor mi je dao kao prijedlog mogućeg slogana: glas za Plenkovića i HDZ, glas za Vučića, Dodika i Pupovca. Pa okej. Ali ja imam bolje. Da čujem. Ako radiš ono što si uvijek radio, imat ćeš ono što si uvijek imao. Znači, ne možemo se tužiti na vladu, a opet te iste ljude, ili na vladu, ili sabor, ili koga već, na zastupnike, i onda te iste ljude birati. Znači, ne možete raditi jedno te isto, a očekivati nekakav drugačiji ishod. Jednostavno ne može. I sada ako će ljudi razmisliti malo, skužit će da jednostavno moramo donijeti promjene Republici Hrvatskoj. Moramo, jer ćemo nastradati. Najzadnji smo, predzadnji zapravo, po BDP-u. Narod se iseljava, mladi se iseljavaju, mi vodimo nekakvu politiku, dajemo zemlju u zakup, ne borimo se uopće za fondove, jer sve ovo što govorimo kako smo dobili jako puno novaca, puno toga nije istina i puno toga se kao dobit ćemo, ali dobit ćemo jednog dana. Mislim, znači, ali mi baratamo s tim kao da to već imamo tu i možemo... O tome ćemo nakon reklama. Nakon reklama, dragi gledatelji, još dva primjera, zapravo tri, ali jedan je zaista važan, kako lažu nam u lice, ali prije toga reklame. Budimo odgovorni. Poštujmo pravilo udaljenosti od 2 metra. Zaštitimo sebe i druge. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner.
Draga gledateljice, poštovani gledatelji, više o ovoj velikoj temi, o zapravo sramotnoj šutnji službenog Zagreba prema ponašanju Beograda koji opstruira Hašku pravdu, možete pročitati u sutrašnjem broju Hrvatskog tjednika. Nama je emisija prekratka. Tamo je to opširno elaborirao i istražio kolega Ivica Marijačić. Kupite Hrvatski tjednik, nemojte kupovati ove druge novine koje se financiraju iz realnih i nerealnih grupa, crnih fondova, za šta će jednog dana odgovarati, isto kao i za Fimi Mediju, samo još toga nisu svjesni. Gospođo Tomašić, kako vi gledate na ove afere koje se događaju, koje potresaju i HDZ? Neki misle da ne potresaju SDP, ali evo, ja ću podsjetiti i na slučaj onog Jakovine. Nećemo govoriti samo o gospođi Rimac. Bio jednom jedan Jakovina pa su zaboravili njegove afere, a da ne govorim o tome da mi javljaju ljudi iz Vukovara kako briselska maza Andreja Plenkovića, Marijana Balić, dolazi u Vukovar, prijeti tamošnjim direktorima da će biti smijenjeni, a kada je trebalo dodjeljivati poticaje, onda su ljudi morali ovako izvaditi papire, pa je onda ona zaokružila ko smije dobiti poticaj, a tko ne smije dobiti poticaj. A mi imamo te zaokružene papiriće i mi ćemo objaviti te, kako bi Srbi rekli, papiriće. A rekao sam namjerno Srbi, jer i Srba ima među onima koji su dobili poticaje, a Hrvati nisu. Pa se onda čudimo kad ljudi odlaze iz Slavonije. Molim vas komentar. Ja mislim da su Slavonci prije nego što su izašli, prije nego što su otišli, trebali su napraviti jedan ogroman, ogroman veliki prosvjed. Da li pred Banskim dvorima, da li pred Markovim trgom, ali pokazati jednu silu, pokazati nekakvo buđenje naroda. Jer u Slavoniji što se događalo, to je stvarno tragično. Vi imate čovjeka, meni se tuži, on je uzgajao krave, dakle, na zemljište je dobio od države na korištenje, da bi odjednom iz čista mira poništili mu da on ne može tu uzgajati krave više jer da ima netko drugi koji ima puno, puno više stoke. A kad se čovjek informira, taj čovjek uopće nije imao stoku. Je li to onaj slučaj Drniš i ono dole? Ne, ima toga još. No, ima toga još puno jer ljudi zovu i govore što se događa. Dakle, to je toliko... Pošaljite ih u emisiju, sve ćemo ih ugostiti. To je toliko netransparentno. Taj se novac daje, pa vidite sada da će se neki novac morati vraćati jer nije korišten kako treba. Pa mislim, nisu ni u Europskoj komisiji glupi. Tako, je li to i kriminal? Ima li tu posla i za OLAF? Pa trebalo bi biti, samo valjda čekaju da prođu izbori. Možda jer znam ja i za neke sponzore, znate, Jandrokovićevog HDZ-a tamo u jednom dijelu Slavonije koji su zloupotrijebili neka sredstva iz Fonda za regionalni razvoj. Znate što ja ne razumijem? Ne razumijem da ljudi znaju tko je kako došao u politiku. Ja sam bila šefica osiguranja Banskih dvora na početku, dakle od 90. do 92. Ja sam znala tko je dolazio u Hrvatski sabor, znala sam tko je dolazio u vladu. Ti ljudi nisu imali ništa, ti su ljudi sad multimilionaši. Zašto se ne pogleda tko što ima? Zašto se ne gleda neke iz HNS-a koji su bili iz, ne znam, SDP-a i iz drugih stranaka, ne branim HDZ, nego želim svi oni koji su se okoristili u Hrvatsku, građane Republike Hrvatske trebaju platiti i vratiti pokradeno. Ajmo kad smo o novcima. Kako dobro zvuči kad uglađeni diplomat, magistar pravnih znanosti sa tako dugogodišnjim iskustvom kaže Hrvati dobit ćete 10 milijardi. Kad ono Hrvati dobit ćete frišku figu. Pogledajte prilog. Europska komisija izašla sa planom, dakle instrumentom gospodarskog oporavka koji se zove Nova generacija EU, koji ima u ovom trenutku planiranih 750 milijardi kuna. Povrh toga, izaći će i sa prijedlogom novog višegodišnjeg financijskog okvira od 1100 milijardi kuna. Nadamo se da će naši interesi biti uzeti u obzir. Želimo biti solidarni, ali smo zbog naših građana koji naporno rade i plaćaju porez isto tako dužni pobrinuti se za rješenje koje bi bilo pravedno. Eura, pardon. Austrija neće u ovome obliku podržati prijedlog Europske komisije o fondu za oporavak europskog gospodarstva od pandemije koronavirusa. Ono što možemo pouzdano kazati hrvatskoj javnosti je da je za Hrvatsku predviđeno
nešto više od 10 milijardi eura. Austrija je uvijek spremna pregovarati, ali u ovom paketu nećemo dati zeleno svjetlo. Hrvatska u ovom kontekstu može i naša javnost danas i sljedećih tjedana i dana najbolje vidjeti koliko je važno da smo članica Europske unije. Pozicija Hrvatske i premijera Plenkovića u Europi je dobra, o čemu svjedoči i 10 milijardi eura koji su Hrvatskoj odobreni za pomoć iz EU. Pokazuje koliko je važna europska solidarnost, europsko zajedništvo, vodstvo i odlučnost i potpora državama članicama i građanima svih članica Europske unije. Ovih 10 milijardi eura koje je Hrvatska osigurala u Europi konkretan su primjer suvremene, suverenističke i državotvorne politike na djelu. To je onaj okvir na koji možemo računati. Iz svega ispada da jedno na što mogu ove dodvorice računati, to su saborske fotelje, mislim na Marijanu Petir i Davora Ivu Stiera. Ovo je smiješno. Pa gledajte. Pazite, 10 milijardi, je li to ta nova generacija Obećanovića? Obećan. 10 milijardi, pa 7, gledajte, pa na kredit, pa na kraju ništa. Ovo je lista želja. Ovo je lista želja. Komisija novac nema. Znači, komisija se mora zadužiti. E sad, pod kojim uvjetima će se oni zadužiti? Pod kojim uvjetima će se Europska unija zadužiti da taj novac dođe? Da li će taj novac doći? Da li će se taj novac dijeliti? Pa neće države, puno država neće pristati na to jer navuče i na dužničko ropstvo. Jer vi ne znate pod kojim uvjetima. Ovo je bespovratno, ovo je meta. I onda ako vam daju s jedne strane, onda s druge strane fondove, oni će vas... Neće vam dati novac, uskratit će za one fondove, za onaj novac koji vam treba doći. Ali će vam povećati članarinu. Dakle, nema od toga ništa. Znači, sve je fake i sve je prijevara. Komisija sad čak predlaže smanjenje proračuna za poljoprivredu 9%. A u isto vrijeme traži preko zelenog plana i ono od polja do stola provedbu gdje će seljaci opet morati jako puno novaca potrošiti da dovedu to do onoga nivoa koji oni žele. Znači, tko je tu lud? Tko tu kome vjeruje? Pa dobro. 9% iz poljoprivredne politike, iz proračuna, jako puno novaca. A taj bi novac trebao ići za poljoprivrednike da naprave ono što oni traže za zeleni plan. Ali evo, ajmo konkretno. Ta štedljiva četvorka, kako ih zovu, Austrija, Švedska, Danska, Nizozemska. Oni otvoreno kažu da Plenković obmanjuje hrvatsku javnost. Nema 10 milijardi. Čuli smo ovdje... Dakle, gospodina Blumela, koji je ministar vanjskih poslova, ministar financija Austrije, i čuli smo Sebastiana Kurca, koji je kancelar. Gledajte, nema tih novaca. Zamjeraju kad je gospođa von der Leyen, kad je objavila koliko će dati za nekakvu obnovu, za generacije nove, zašto nam nije dala plan oporavka? Zašto nije dala plan oporavka? Kako će se oporavljati, na koji način, koja industrija, kako? Mi nemamo industrije, nemamo ništa. Kako ćemo se oporavljati? Što? Provodit ćemo zeleni plan i pas ćemo travu i gledat ćemo u sunce. I to je to. Jel zaista Hrvatsku štipaju za stražnicu ovi iz Brisela? Ma ne, ovisi kako se postavite. Da, dobro, ja ne mislim sad tu na vas, ni ljude poput vas, ali nego na ove poput Ali to i govorim, ovisi kako se postavite. Znači, Ja sam u ECR grupi, to je, sad smo šesta, prošli saziv smo bili treći, sad smo nažalost šesti, ali rastemo polako. To su Poljaci, pravo i pravda. Da. I ja sam, u puno toga se ipak uspijem izboriti, iako sam ja jedina iz Hrvatske u ECR grupi. Ali zato što sam tamo došla sa namjerom da se izborim za ono što Hrvatskoj treba. Ali kaže Marijana Petir da se ona borila više od vas, da je bila aktivnija u prošlom sazivu od vas, iako moje statistike kažu drukčije i nisu važne moje, nego ja sam ih preuzeo sa službenih stranica Europskog parlamenta, vi ste bili najaktivnija eurozastupnica iz Hrvatske, a kad ono Marijana Petir se kiti time. Svatko ima svoje. Kako ste rekli, podaci su tamo, svako može vidjeti tko je što radio. Dobro, ali kakvi su podaci? Da ne ispadnem da ja sad ovdje ne, lažem. Ne, pa isto ne. Ja sam bila najaktivnija iz Hrvatske i među 9% najaktivniji u cijelom parlamentu. Ali sad kaže Marijana Petir, pozicija Hrvatske i premijera Plenkovića u Europi je dobra, o čemu svjedoči i 10 milijardi eura
koje su Hrvatskoj odobreni za pomoć iz EU. A sad ću ponoviti što kaže ministar financija Austrije. Austrija je uvijek spremna pregovarati, ali ovom paketu nećemo dati zeleno svjetlo. Ali ne, šta tapi ti laže? Taj paket treba proći kroz vijeće. Dakle, države članice su vijeće, predstavljaju vijeće. Neće proći. Treba doći u parlament, neće ni tu proći. Jer mi mali, nas male stavljat će u dužničko ropstvo, upast ćemo u dužničko ropstvo na taj način jer on, taj se novac vratiti mora. A neće ga Europska komisija vraća. Od čega? Opet će od naših članara. O čemu onda priča Plenković? Znači, izbori su, idu izbori. Jel vas čudi to što je Marijana Petir evo ovako čak spremna govoriti neistine samo da bi dobila mjesto na HDZ-ovoj listi? Nagle, svatko ima svoje, kako kažu, svatko zna svoje, Bog zna svačije. A ona vjeruje u Boga, pa onda vjerujem da je shvatila poruku. Iako, znate, obrušila se gospodična, ja mislim da je ona gospodična, na Krešu Beljaka. A pazite sad, podsjetit ću vas. Gospođa Petir je Krešu Beljaka dovela na čelo tradicionalne Radićevske stranke i on joj je slatko zahvalio. Pogledajte. Iako nisam to previše spominjao, da se ne bih kandidirao za predsjednika, da se kandidirala gospođa Marijana Petir. I sada to kažem kad je sve gotovo, i sada kažem da je Marijana Petir naša najveća hrvatska politička zvijezda, naša najveća zvijezda HSS-a i da sam uvjeren da će i ona biti ponosna što me podržala u ovoj kandidaturi. Meni je najjače kada lopov druge proglašava lopovima. Pa tko je ukrao tranzistore? Pa tko nam je ukrao stranku? Do kada će nenormalno biti normalno? Marijana Petir. Marijana Petir, hvala. Marijana Petir, hvala. Marijana Petir, hvala. Marijana Petir, hvala ti što si nam dovela Krešu Beljaka. Prekrasne izjave daje o Blajburgu. Prekrasne izjave daje o udbaškim likvidacijama. Ali eto, sad je i ona u HDZ-u. Nije ni Plenković nešto bolje od Kreše Beljaka, samo što je pametniji. Ali to je ono što vam ja govorim. Nisu samo političari krivi. Krivi su birači koji šalju tamo. Znači, kako je ona stara narodna, prevari me jednom, sram te bilo, prevari me drugi put, sram mene bilo. Pa mi se svi moramo onda sramiti crvenito. Šta bi vi, kak bi vi reagirali da vas ovako pohvali Krešo Beljak? Ja? Do toga nikad neće doći, ne može me hvaliti jer nema zašto. Jer ja nisam na njegovoj, na njegovom nivou, da tako kažemo. Šta hoćete reći da je ona na njegovom nivou? Dobro, neću ja sad to više pretvarati. Kažem, svako zna svoje. Ja da. Ipak... Za kraj jedno pitanje, gospođo Tomašić, vrlo je ozbiljno. Spominjali smo Austriju. Na dnevnom redu u austrijskom parlamentu je i zabrana Blajburga. Oni žele od sljedeće godine zabraniti Blajburg. Ove godine su se to sve provuklo zbog korone na neki način. Međutim, eto, Kurz želi zabraniti Blajburg, popušta zelenima koji na tome inzistiraju. On se bavi više lovom, novcima, a oni zabranjuju. I što sada Hrvatska učini? Mi imamo, na primjer, njemačko groblje koje s velikim pijetetom naš grad Zagreb i država Hrvatska uređuje, gdje ima mnogo Austrijanaca. S druge strane, oni nama ne daju da se molimo Bogu. Posebno ne onima koji nemaju, ne znaju gdje su njihovi najmiliji, pa im je Blajburg mjesto molitve, svete mise, pijeteta, vjerskog obreda. I sad to Austrija želi zabraniti. Ja pozivam gledatelje da o tome svoje mišljenje iznesu u pismima austrijskom veleposlaniku u Hrvatskoj. Pa eto, riječ je o gospodinu Markusu Vuketiću sa CH. Pišite mu, napišite što mislite o tome, budite pristojni. S druge strane, ako to naprave, čujem iz nekih izvora da je moguć šator pred veleposlanstvom Austrije u Zagrebu. Čujem isto tako da će Hrvati bojkotirati i izvaditi štedne uloge iz svih austrijskih banaka u Hrvatskoj i da više neće htjeti plaćati autocestu Štrabaku od
Zaprešića do tamo Krapine i tako dalje. To bi morala hrvatska vlada reagirati, jer ako govorimo o Blajburgu, znamo što se dogodilo. I Blajburg je simbol zapravo svih križnih puteva, svih onih stradanja, kako ste rekli, nemaju gdje svijeću zapaliti, pa jednom godišnje bar dođu tu svijeću zapaliti. I to bi bilo sramota da se to zabrani. To naša vlada treba reagirati, naš ministar vanjskih poslova. Ne smiju, jednostavno, ako dopuste da se to dogodi, onda su stvarno ni zašto. Možemo li sami eto na ovaj način onda preuzeti bojkot, to je u demokraciji normalno. Ja ću poslati svim kolegama iz Austrije u Europskom parlamentu, poslaću im dopis, ali isto tako ovi koji budu slali ministru, njihovom veleposlaniku ovdje, neka sroče nešto, znači koliko, ne samo to da treba biti mjesto posebnog pijeteta, nego koliko je ljudi poginulo, kako, na koji način i zašto mi svi idemo tamo. Ima ekscesa, ali to svugdje ima. Hoćete reagirati u Europskom parlamentu? Ja ću kako reagirati. Ja ću svim kolegama iz Austrije poslati dopis sa dokumentima, znači povijesna činjenica što se dogodilo, a isto tako ću poslati zastupničko pitanje gospodinu Kurcu, jer oni ipak oni su u Europskom parlamentu. Protivno, na kraju krajeva, mnogim rezolucijama Vijeća Europe i tako dalje. Ovamo jedne štitimo, ovamo po jednima gazimo. Ali to vam je ona opet, da se uhvatim jedne stare poslovice, nitko ne može gaziti po vama ako se ne prostrete. A mi se, brate, kroz povijest prostiremo. A zašto? Biramo beskičmenjak. Gospođo Tomašić, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Ove cvjećare na Kvatiću dobro rade. Čekaj, zar nisu trebale biti plave? Ne. Jednoj ste gospođi dali crvene, jedne bijele. Ja sam mislila sad doviću plave. Ja najviše volim, mislim, politički. Evo, protivno pravilima o koroni, ali mi smo zdravi. Hvala vam. I dalje dijelimo ruže damama koje će ući sigurno u Hrvatski parlament, jer jedino Domovinski pokret i partneri Miroslava Škore ne podcjenjuju žene i stavljaju ih na takva mjesta da uđu u Sabor, a ne služe im samo za ukras, iako su i najkrasnije žene kod Škore. Doviđenja.